Dobroveče, ja sam Adisa Dedić-Kološ, Vijesti dana. U Bijeljinskoj bolnici pokrenut disciplinski postupak protiv dvoje ljekara zbog smrti 10-godišnjaka. Dodik prijeti nezavisnošću Republike Srpske ako Šmit nametne zakon o državnoj imovini. Kim i Putin u Rusiji, Zapad strahuje da bi mogli postići dogovor o naoružavanju Moskve za rat u Ukrajini. U Banja Luci od večeras Međunarodni sajam knjige u organizaciji Glasa Srpske. Javnost u Bosni i Hercegovini već danima je uznemirena zbog smrti 10-godišnjeg dječaka. Dječak je zbog jake glavobolje hospitaliziran 26. augusta, a preminuo 2 dana kasnije u toku transporta za Univerzitetsko-klinički centar Banja Luka. Roditelji za smrt djeteta krive ljekare, a Bijeljinska bolnica pokrenula je disciplinski postupak protiv dvoje ljekara. Protiv ljekara Branke Gavrić i Bojana Gajića pokrenut je disciplinski postupak zbog utvrđenih proceduralnih grešaka koje su dovele do smrti 10-godišnjeg dječaka u Bijeljini, saopšteno je danas iz Bijeljinske bolnice. Mi smo imali zadatak da provjerimo apsolutno svu medicinsku dokumentaciju koja je vođena oko dječaka. Komisija je utvrdila da je bilo proceduralnih grešaka sačinjenih od strane primarius doktorke Branke Gavrić i doktora Bojana Gajića, koje se mogu utvrditi od strane lica za vanjski nadzor ili u postupku utvrđivanja disciplinske odgovornosti. Na naš upit roditelji preminulog dječaka nisu htjeli da se oglašavaju za medije. U jednom od ranijih medijskih istupa istakli su da je dječak liječen od sunčanice, a da je kasnije jedan od ljekara izrazio sumnju na meningitis, dok im je po dolasku na UKC u Banja Luci rečeno da je dječakova smrt 100% greška ljekara u Bijeljini. Neurološki nalaz u više navrata je bio potpuno uredan. Znači, pregledali su ga pedijatri, pregledali su ga 2 neurologa i ono što je u ponedeljak oko 11 časova recimo, ali ne znam tačno vrijeme, između 11 i 12, urađen je pregled očnog dna. Staza papilea, pretpostavljam da je moguće, mislim, trebalo bi svi da znamo, ali tako, staza papile je apsolutna indikacija za dalju neuroradiološku obradu. Ovaj dječak je nije imao. Direktor Bijeljinske bolnice zatražio je da se ljekarima onemogući dalje obavljanje dužnosti. O svemu je izvijestio Entitetsko ministarstvo zdravlja. Pokrenuo sam disciplinski postupak protiv navedenih dvoje ljekara i dao sam nalog odluku načelnici da navedenim doktorima onemogući da pružaju usluge zdravstvene zaštite pacijentima. To je ono što meni zakon u ovom momentu dopušta. Ja ću u narednom periodu dati sve od sebe da se ispita sve do najsitnijih detalja. Dječak je zbog jake glavobolje hospitalizovan 26. avgusta, a preminuo je 2 dana kasnije u toku transporta za UKC Banja Luka. Sumnjalo se na sunčanicu, ali uzrok smrti dječaka nije poznat jer je porodica odbila obdukciju. Detalji ovog slučaja biće utvrđeni u disciplinskom postupku. Orkestrirana pozorišna predstava, tako je jučer iz OHR-a objašnjen nedolazak visokog predstavnika Kristijana Šmita u Banja Luku, a posjeta, kako je rečeno, nije bila definitivno dogovorena. U Banja Luci je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik danas održao sastanak sa entitetskim funkcionerima bez opozicije. Uživo ćemo do Banja Luke, tamo je Olga Urukalo-Desnica. Olga, šta je zaključeno na sastanku? Pa nekoliko je odluka i zaključaka sa sastanka u palati predsjednika Republike Srpske kojem su prisustvovali predstavnici institucija Republike Srpske i institucija Republike Srpske u institucijama Bosne i Hercegovine. Uglavnom su to oni poznati stavovi koji dolaze iz ovog entiteta koji se odnose na djelovanje visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, zatim pitanje pravosuđa Bosne i Hercegovine i imovine. Dva su ključna pitanja za Republiku srpsku, to su imovina i pitanje Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da se neće prihvatiti nikako nametanje odluke o imovini, a ukoliko se to desi, da će biti proglašen nezavisni status Republike Srpske. Također je rečeno i to da dok se na dnevni red ne stavi zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, da neće biti razmatran ni jedan drugi zakon u Savjetu ministara. Opširnije pogledajmo u prilogu kolege Ljubiše Davidovića. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je Republika Srpska spremna da brani svoj ustav, suverenitet i teritorijalni integritet. Istakao je da je imovina ključno pitanje koje je riješeno Dejtonom i da ugovor o sukcesiji ne može biti osnova da se mijenja ustav Bosne i Hercegovine. Mi odbijamo mogućnost da se prihvati nametnuti zakon od strane lažnog visokog predstavnika i koliko on bude nametnut da će se održati sjednica Narodne skupštine i odmah nakon toga proglasiti nezavisni status Republike Srpske. Učesnici sastanka naglasili su da je visoki predstavnik Kristijan Šmit, osim što nije legalno izabran, glavni generator krize u zemlji i najavili blokadu rada institucija Bosne i Hercegovine sve dok se na dnevni red ne stavi zakon o Ustavnom sudu BiH. Zakon o Ustavnom sudu BiH je pitanje koje je za nas najvažnije i u tom kontekstu sva kretanja u Savjetu ministara će biti posvećena u tom kontekstu. Neće biti odlučivanje niti bilo kom zakonu, ukoliko zakon u Ustavnom sudu, koji tretira između ostalog i pitanje stranaca, ne bude definisan. Ugovorni kamen svega ovoga je naravno djelovanje visokog predstavnika koji se samo proglasio na toj funkciji, koji nema, da kažemo, nijedan dokument koji potvrđuje, niti bi ga mogao da izvadi ni portiru nekoj instituciji, ni saobraćajnom policajcu, i pokušaj da on aktima koje tako nelegalan piše i koji se prihvataju u Sarajevu inkriminiše ljude upotrebom tih akata. Sve što je nelegalno ne može proizvesti legalne akte. Predstavnici opozicije nisu prisustvovali današnjem sastanku, ističu da nisu bili ni pozvani, ali da se ne bi odazvali ni da jesu. Poručuju da su također protiv nametanja odluke o imovini, ali ne na način kako to čini Milorad Dodik. Naravno da smo protiv nametanja odluke o imovini od Kristijana Šmita, ali to je već 50. put da Dodik najavljaju referendum i samostalnost od kako je došao na vlast 2006. godine. Naravno da to niko ozbiljno ne uzima kao mogućnost. Jednostavno to su pusti Dodiković prazne pucke, ali njemu je važno da zabavlja narod i da kreće padnju sa zaduženja i sa potpuno ekonomske propasti kolapsa Republike Srpske. U narednom periodu Narodna skupština će svojim aktima odbaciti bilo kakvu mogućnost da se nameću zakoni. Od Ustavnog suda Republike Srpske biće zatraženo da se izjasni o svim nametnutim zakonima visokih predstavnika. Dogovoreno i da se u budžetu Republike Srpske za iduću godinu obezbijede prihodi za naknade radnicima koji rade u institucijama BiH ako odluče da se povuku. O svim današnjim zaključcima biće obavješteni Evropska unija i zemlje prijatelji Republike Srpske. Još uvijek se, dakle, ne stišavaju reakcije koje se odnose na djelovanje visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Podsjetit ću da smo juče svjedočili cijelodnevnoj polemici o tome hoće li ili neće Kristijan Šmit stići u Banja Luku i s kim će se sastati. Sve to je u neku ruku okončano saopštenjem OHR-a juče u poslijepodnevnim satima, gdje je navedeno da je visoki predstavnik svjesno odlučio da ne dođe u Banja Luku kako ne bi, kako su naveli, svjedoči o orkestiranoj pozorišnoj predstavi i da je to u interesu svih građana Bosne i Hercegovine, ali isto tako i da on nastavlja vršiti svoj mandat na teritoriji cijele Bosne i Hercegovine. I danas iz Republike Srpske, s druge strane, stigla je poruka Šmitu da nije dobrodošao. Kako na sve to gledaju građani Banja Luke i Sarajeva, poslušajmo u nastavku. Kukavičluk. Zašto ne bi otišao? Zašto ne bi otišao? Jes kukavičluk. Mislim da je sramno to. I za njega i za cijelu ovu evropsku svjetsku zajednicu. Kao da se boji Dodika. To zavisi od njega. On ima neke svoje planove i države koje ga podržavaju također imaju neke svoje planove. To su te stvari koje su poprilično nejasne. Visoki predstavnik samo praktično ovdje provodi i to i ovdje nedovoljno koristi svoje ovlaštenje. Pa kao i većina građana Bosne i Hercegovine da je to ponižavajuće. Kompleks za građane, oba entiteta. Što znači da međunarodna zajednica nije dosljedna sama sebi jasno. Ništa pozitivno o Šmitu ne mislim. Zato što Šmit ima jednu čudnu istoriju, jel? On je lutka na koncu. To je sve, kao i svi do sad što se dešavalo kod nas, tako je i to, sve dogovor. Kritikujem vas da bi sebe oprao, a mi u stvari ne kritikujemo jedan drugog, nego zajedno sjedimo posle ovoga svega i razgovaramo i dijelimo plijen koji se već može uzeti. Pa šta ja znam, ja mislim da se ipak uplašio malo. Mislim da se uplašio ono na što sam čitala kao nije htio da podgrijava vatru i šta ja znam, ali ja mislim ipak da se on uplašio našeg predsjednika. Ja imam jedno svoje uvjerenje da je to sve dogovoreno na nekim višim nivoima i da to oni svi zajedno sjede i dogovaraju i tako. I mi samo to tako kao nijemi posmatrači gledamo i mislimo da se svađaju, znate. Zar nije tako? To je moje mišljenje. Za kraj ću još reći i informaciju koja se u popodnevnim časovima pojavila u medijima koja nam još uvijek nije službeno potvrđena, da je navodno tužilaštvo Bosne i Hercegovine u optužnici predložilo mjeru zabrane obavljanja javne funkcije, odnosno funkcije predsjednika Miloradu Dodiku i vršenja svih javnih funkcija, a za direktora, v.d. direktora službenog glasnika Republike Srpske Miloša Luki predložena je zabrana, mjera zabrane obavljanja direktorske funkcije u narednih 10 godina. Dakle, još uvijek nemamo službenu potvrdu, ali evo, ova informacija se pojavila popodnevnim časovima u medijima. Toliko u ovom javljanju. Studio. Iz Banja Luke za Dnevnik izvijestila Olga Urukalo-Desnica. Bosna i Hercegovina kao nikada do sada ima priliku da uskoči na evropski voz i da svi građani osjete benefite. Poručio je to ministar vanjskih poslova naše zemlje Elmedin Konaković nakon povratka iz Strasbura. Vrijeme je da uberemo plodove rada iz prethodnih 7 mjeseci, a ne da, kako navodi, pričamo o ultimatumima i uvjetovanjima. Ali to je realnost naše političke scene. Odnosi na relaciji Milorad Dodik, Kristijan Šmit sve nas više udaljavaju od evropskog puta, a produbljuju krizu. Ali dok razmišljamo o Evropi i mogućem datumu otvaranja pregovora sa Evropskom unijom, politička situacija sve napetija. Konaković navodi da ultimatumi nisu rješenja. Razgovarat će se i mora se poštovati potpisani stavovi predsjednika stranaka, koje Dodik očigledno ne poštuje. Pozdravljam odluke suda da procesuira Milorada Dodika zato što je izvršio napad na Ustav Bosne i Hercegovine, mog partnera u vlasti, s kojim sam partner zato da bi Bosna i Hercegovina išla naprijed, a ne zato što se mi nešto puno volimo. Dakle, mi ćemo i dalje istrajavati na zaštiti institucija Bosne i Hercegovine. Mi ćemo ponovo pozvati Šmita i od njega se ponovo očekuje. I zato je Šmit tu. I zato ja tvrdim da ovo što Dodik radi pogoduje Šmitu. Zato što se on tako ponaša, ponovo je rješenje međunarodnoj zajednici. A može li rješenje biti međunarodna zajednica ako u SDA i NES-u smatraju da je povlačenje visokog predstavnika pred, kako kažu, drskim napadima Dodika na ustavni poredak samo produbljivanje krize? Rješenje je, kažu, ili smjena Dodika ili povlačenje Šmita sa pozicije. Stanje najopasnije post-dejtonske krize u koju ulazimo je proizvedeno neodlučnim i kalkulantskim odnosom predstavnika međunarodne zajednice i domaćeg pravosuđa koji su godinama izbjegavali da se suprotstave rastućoj drskosti Milorada Dodika u udarima na Dejtonski mirovni sporazum, Ustav i vladavinu prava. Pozivam visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Kristijana Šmita da hitno smijeni Dodika ili se povuče s te pozicije i prepusti je nekome ko želi da radi i štiti Ustav i državu Bosnu i Hercegovinu, a ne da uživa u komforu i izigrava visokog predstavnika za federaciju, odnosno Bošnjake. Šmit je odlučio ne učestvovati u, kako kaže, predstavi i ne otići u Banja Luku. Tako svjedočimo Dodikovom porazu, reći će neki, dok drugi smatraju da je indikator krize sam Šmit. To nije stvar samo ove sadašnje krize, već dugi niz godina on više nije faktor koji stabilizuje ovu zemlju, koji doprinosi da se političke krize rješavaju na efikasniji način, već upravo suprotno, neko ko je vrlo često indikator i glavni zapravo proizvođač kriza ovdje. Ono što je nama bitno i što moramo vidjeti da se Dodik povlači pred međunarodnom zajednicom. Šmit je visoki predstavnik, on nije tu izabran kao političar koji ima tu sam moć. On je predstavnik međunarodne zajednice i odluke koje on donosi nisu odluke njegove zato što mu se nije putovalo u Banja Luku ili mu se nije pila kafa. To su odluke za koje stoji sigurno velike svjetske sile. I dok su na političkoj sceni raznorazni politički igrokazi i dalje čekamo na kupovinu karte za Evropsku uniju jer smo od voza još daleko. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen održala je govor o stanju Unije u Evropskom parlamentu u Strasburu. Zastupnicima je iznijela prijedlog o zakonodavnim inicijativama za idućih 12 mjeseci. U posljednjem govoru u ovom mandatu von der Leyen je istakla svoje prioritete i osvrnula se na postignuća u protekle 4 godine. Poručila je kako živimo na planeti koja je užarena i da je Evropski zeleni dogovor odgovor na potrebu da je zaštitimo. Predsjednica Evropske komisije govorila je i o snažnoj podršci Evropske unije Ukrajini zbog ruske invazije. Kada sam došla na ovu poziciju 2019. godine sa programom o zelenoj, digitalnoj, geopolitičkoj Evropi, znala sam da su neki sumnjali. To je bilo prije nego što se svijet preokrenuo sa pandemijom i brutalnim ratom na evropskom tlu. Pogledajte gdje je Evropa sada. Vidjeli smo rođenje geopolitičke unije, podržavajući Ukrajinu protiv ruske agresije, odgovarajući na asertivnu Kinu. Sada imamo Evropski zeleni dogovor kao centralni dio naše ekonomije. Sjevernokorejski lider Kim Jong-un boravi u Rusiji gdje se sastao sa predsjednikom Vladimirom Putinom. Ovo je Kimov drugi susret sa Putinom. Očekuje se da će sjevernokorejski lider zatražiti ekonomsku pomoć i vojnu tehnologiju za svoju osiromašenu zemlju. Dvojica lidera sastala su se na kosmodromu na ruskom Dalekom istoku, dok Zapad strahuje da bi mogli postići dogovor o naoružavanju Moskve za rat u Ukrajini. Sjevernokorejski čelnik Kim Jong-un ocijenio je odnose Sjeverne Koreje sa Rusijom glavnim prioritetom. On je rekao da je sa Putinom u vostočnom u ruskoj Amurskoj oblasti razgovarao o taktičkoj i strateškoj suradnji, situaciji na Korejskom poluotoku i situaciji u Europi. Sjevernokorejski čelnik kazao je danas predsjedniku Rusije kako je uvjeren da će ruske snage odnijeti veliku pobjedu nad svojim neprijateljima. Uvjereni smo da će ruska vojska i narod sigurno odnijeti veliku pobjedu u svetoj borbi za kažnjavanje zlih sila koje slijede hegemonističke i ekspanzivne ambicije i stvoriti stabilno okruženje za nacionalni razvoj. Radit ću s predsjednikom Putinom na izgradnji temelja za stabilnu i budućnosti usmjerenu novu eru, a mi ćemo tu snagu iskoristiti za izgradnju moćnih nacija u obje zemlje i ostvarivanje istinske međunarodne pravde. Putin je naveo kako Rusija i Sjeverna Koreja nastoje ojačati prijateljske odnose i kako će djelovati u ime mira, stabilnosti i prosperiteta zajedničke regije. Predsjednik Kim ima opsežan program, posjetit će tvornice koje proizvode zrakoplovnu opremu, vojnu i civilnu, zatim će posjetiti Vladivostok te vidjeti demonstraciju mornaričke pacifičke flote. Biće i nekoliko tema vezanih uz okoliš i obrazovanje. Na pitanje da li će Rusija pomoći Sjevernoj Koreji da izgradi satelite, Putin je, kako ga citiraju ruski državni mediji, rekao da su zato i došli. Na pitanje o vojnoj suradnji, Putin je rekao da će se razgovarati o svim pitanjima bez žurbe. Kako javlja Kremlj, nije bilo razgovora o nuklearnom ratu. Sumnja se da bi Kim od Putina mogao zatražiti da sa njim podijeli osjetljivu tehnologiju kako bi mogao unaprijediti svoje nuklearno oružje. Prenos tehnologije povezane s nuklearnim oružjem iznimno je izazovno pitanje. U biti nije bilo slučajeva da Rusija prenosi tehnologiju povezanu sa nuklearnim oružjem. Takav prenos tehnologije izravno će prekršiti sporazum o neširenju nuklearnog naoružanja. Dakle, hoće li Rusija doista preći tu crtu, ostaje nešto što treba pomnije promatrati. Obje nacije, i Rusija i Sjeverna Koreja, mogu biti korisne jedna drugoj i također imaju niz zajedničkih stvari, od zajedničkih neprijatelja, a to su Zapad i SAD, do oslanjanja na Kinu. Sjeverna Koreja može ponuditi artiljerijske metke i drugo oružje Rusiji za njen rat u Ukrajini. Sjevernu Koreju su godine zatvaranja granica i strogih sankcija ostavile skoro bez hrane, goriva i novca, pa bi pomoć Rusije mogla ići i u tom pravcu. Više od 2000 tijela pokopano je u libijskom gradu Derna pogođenom poplavama, saopćile su lokalne vlasti. Broj smrtno stradalih od posljedica oluje Danijel i popratnih poplava na istoku Libije premašio je 6000. Međunarodna federacija Crvenog križa i Crvenog polumjeseca u ponedjeljak je objavila da je broj nestalih nakon poplava veći od 10.000. U međuvremenu mnoge kuće u pojasu Gaze poplavljene su kao rezultat obilnih kiša koje je izazvala oluja Danijel, koja je sada zahvatila to područje. Građevinari u Bosni i Hercegovini već godinama se susreću s nedostatkom radne snage. Dok domaći radnici odlaze u zapadne zemlje, njihova mjesta zauzimaju strani koji dolaze mahom iz Indije, Turske ili Bangladeša. Sve vodi ka tome da ćemo uskoro postati zemlja u kojoj će se radnici tražiti na svaki mogući način. Ja sam Armin Pašić i u nastavku Dnevnika donosim priču o tome. Čaj za mršavljenje koji je zbog svojih štetnih sastojaka zabranjen na tržištu Evropske unije može se pronaći u Bosni i Hercegovini. Ovdje se prodaje ilegalno. Iako nema potrebne dozvole i nije registrovan u našoj zemlji, čaj se može kupiti putem društvenih mreža. Ja sam Larisa Omerčić i u nastavku donosim priču. Sprečavanje i odgovor na rodno zasnovano nasilje, uključujući nasilje u porodici, mora biti imperativ svim nivoima vlasti. Koliko je alarmantna situacija ilustrira podatak da je od 2015. godine do danas u Bosni i Hercegovini registrirano više od 60 slučajeva femicida. Slučaj femicida koji se dogodio prošlog mjeseca u Gradačcu pokrenuo je javnost na proteste, traženje odgovora i odgovornosti. Nizama Hećimović, Arnela Đogić, Irma Forić, Sumeja Dedović, Snežana Trkulja. Ove i mnoge druge žene danas bi bile žive da je postojala lančana reakcija državnih institucija. Ipak nije. Nije bilo procjene rizika, nisu prepoznati znaci upozorenja, nije bilo svijesti o tome da nasilje nije niti smije biti privatna stvar. Porazna činjenica. Žrtve su u najvećem riziku kada odluče izaći iz nasilne zajednice. Od policije preko svih drugih institucija, zdravstva, centara za socijalni rad i nevladinog sektora mora doći do pune koordinacije i izrada plana sigurnosti za žrtvu. Nekad to nije ni prijavljivanje nasilja, nego eventualno tužba za razvod braka, procedure vezano za povjeravanje djece i onda su u tim situacijama najizloženije u stvari odmazdi počinioca, jer on gubi žrtvu i tad postaje svjestan u suštini da gubi žrtvu i postoji šansa da se desi brutalni oblici nasilja koji nekad nažalost završe i femicidom. U sigurnim kućama radi se na jačanju kapaciteta ličnosti i pomoći pri prevazilaženju trauma i izlasku iz nasilničkog odnosa, pojašnjava psiholog Arijana Ćatović. Ona na to iskustvo ne može zaboraviti, ali može naučiti kvalitetno živjeti sa svim iskustvom koje je imala. S jedne strane, s druge strane ih jačamo i na emocionalnom nivou i na tome da je ona sposobna da se brine o sebi. Bez obzira na sve napore, statistike ne ohrabruju. U posljednje 2 godine ubijeno je 20 žena. Protokoli su takvi da ni institucije ne mogu potvrditi da li se u svakom od ovih slučajeva radilo o femicidu, odnosno da je žena ubijena samo zato što je žena. Ne ohrabruju ni podaci OSCE-a iz 2019. godine, da je u Bosni i Hercegovini svaka druga žena do svoje 15. godine bila žrtva nekog oblika nasilja. Postoji izlaz. Učinite prvi korak. Prijavite nasilje. Pozovite na broj 033 222 000. Dok domaća radna snaga odlazi, potreba za stranim radnicima sve je izraženija, posebno u građevinskom sektoru. Ove godine su poslodavci dobili dozvolu da zaposle blizu 4000 radnika. Potraga za poslom dovela je tako građevinske radnike u Bihać. Priča Armina Pašića. Safiko Visvam u Bihać je stigao iz dalekog Bangladeša. Tamo je radio kao učitelj, a u Bosni i Hercegovini građevinski radnik. Život, uvjeti rada, sve mu je bolje nego u rodnoj zemlji. Neki od njih žele da dobiju državljanstvo i da ostanu ovdje. Ovdje je bolje nego u Bangladešu. Priroda, ljudi, sve je bolje, a zadovoljan sam i sa zaradom. Nešto mogu i da pošaljem svojoj porodici. Za moju budućnost ovo je dobro. Ne, nema nikakvih problema. Ljudi u ovoj zemlji su dobri. Porodica moja nije tu. Nedostaje mi, ali želja mi je da i oni dođu ubrzo. Vlasnik kompanije za koju rade radnike nije mogao naći u Bihaću i široj okolini. Na uvoz radne snage je bio primoran. Danas je zadovoljan kao i ostali na gradilištu. Prvi put radimo sa strancima od kada postoji firma. To je već počelo u Bosni, tako da nismo mi ni prvi, ni jedini. Ono što smo mi do sad, ono što sam ja do sad primijetio, to su korektni, fini ljudi, dobri radnici, ima među njima i dobri majstora. Nisu tako loši, dobri su, vrijedni, hoće da radi, ali malo snage i to. Jači su, ali inače snalaze su. Po stopi nezaposlenih naša zemlja prednjači u Evropi, a uvoz radne snage s druge strane je povećan za više od 30%. Prema određenim procjenama u Bosni i Hercegovini je oko 5000 stranih radnika. Najviše ih je došlo iz Bangladeša, Kuvajta, Turske, Srbije i Hrvatske. Sam sektor građevinarstva kao najveći sektor koji povlači te strane radnike nudi jako veliki broj nekih zanimanja i poslova koje se rade, ali uglavnom su to neki poslovi vezane za niže kvalifikacije. Uglavnom je to neka radna snaga sa nižom kvalifikacijom strukturom koju obavljaju neke pomoćne radove na gradilištima. Međutim, imamo situaciju da se radne dozvole izdaju i za u građanskom sektoru neke inženjere i slično. Mnoge srednje škole u Bosni i Hercegovini zbog manjka interesa đaka prestale su da školuju građevinski kadar, a oni koji su ta zvanja stekli već godinama rade u zapadnim zemljama ili to planiraju učiniti. Armin Pašić, BHT1, Bihać. Treks, čaj koji se koristi za mršavljenje zbog štetnih sastojaka, zabranjen je na tržištu zemalja Evropske unije. Iako nema potrebne dozvole i nije registriran u Bosni i Hercegovini, čaj se može kupiti putem društvenih mreža. Nakon što su se korisnici žalili na pojedine nuspojave, u Francuskoj je izvršena analiza kojom je utvrđeno da čaj sadrži sastojke koji nisu navedeni na ambalaži, a koji su štetni po zdravlje. Detaljnije u prilogu Larise Omerčić. U samo nekoliko koraka na društvenim mrežama građani u Bosni i Hercegovini mogu doći do treks čaja koji se koristi za mršavljenje zabranjenog u Evropskoj uniji i u regiji. I ja sam bila osoba koja je hvalila čaj jer stvarno za kratko vrijeme postignete vidljive rezultate, ali tek nakon što sam prestala da ga koristim problemi su bili vidljivi, rekla nam je u svojoj pisanoj ispovijesti jedna od korisnica ovog čaja. Javljali su se anksiozni napadi i jake glavobolje. Nakon 10 dana trajanja potražila sam pomoć ljekara. Nakon prve terapije postalo je još gore. Nakon druge malo se stabilizovalo. Nisam osjećala ni ruke ni noge, kao da nisam u svom tijelu. Čaj više ne koristim od polovine januara, ali trebalo je sigurno par mjeseci da se organizam vrati u neku normalnu fazu života, mada neke promjene još variraju. Kontaktirajući neke od prodavača na društvenim mrežama na koje smo naišli, uglavnom smo ostali bez odgovora. Nisu se javljali. Tek jedan prodavač pristao je govoriti anonimno, te poručio da je čak spreman prestati sa prodajom. Prošli četvrtak bilo se u Turskoj, dalje u proizvodnji ga ima na 1.000.000 komada. Sad ne znamo više šta se dešava. Znači, znam samo da narodu nije niko... Već koliko smo prodali ti čajeva, nije niko se javio da imao neki poteškoća. Ali lično, znači, govorim da bi mi prestali, znači, ako dođe od ministarstva toga da zabrana mi bi to prestali gotovo. Iz Agencije za sigurnost hrane BiH su nam potvrdili da ovaj čaj nije registrovan te se distribuira ilegalno. Zajedno sa inspekcijskim organima, kažu, poduzete su aktivnosti s ciljem pojačanih mjera kontrole proizvoda prilikom uvoza, ali i na samom tržištu. U registru dodataka prehrani koji mi raspolažemo nismo uočili da ima rješenje za distribuciju na tržištu. Ono što nije prošlo legalnu proceduru, a može da spada u takav proizvod dodatka prehrani hrani za posebne prehrane proizvode, kao takav se ne smije distribuirati na području Bosne i Hercegovine. Ovdje je prema svim relevantnim dostupnim informacijama takvog proizvoda nije ni bilo u legalnim kanalima prodaje, već se radilo u nekim, znači, prodajama putem online platformi. Iz agencije također navode da se radi o proizvodu koji nema rješenje Ministarstva zdravstva. Do realizacije ovog priloga iz resornog ministarstva nismo dobili odgovor na naš upit. S druge strane, nutricionista sa kojom smo razgovarali građanima savjetuje da pri kupovini proizvoda na internetu poput ovog čaja budu izuzetno oprezni. Jer je dokazano dva sastojka koja su sporna u ovom čaju za mršavljenje, ovaj sibutramin koji je supresor apetita, nije odobren od strane Evropske agencije za sigurnost lijekova. On se nalazi u ovom čaju i on u stvari nije naveden kao sastojak, a drugi sastojak koji je sastojak Viagre, znači u kombinaciji, njih dvoje mogu biti poprilično kobni. Ako želimo ozbiljno da se bavimo gubitkom kilograma, moramo da konsultujemo svog ljekara, endokrinologa, nutricionistu. Tim ljudi koji nas dobro znaju, savjetuje nutricionista. Međunarodni sajam knjige u organizaciji Glasa Srpske večeras je svečano otvoren u Banja Luci. U sportskoj dvorani Borik ljubitelje pisane riječi obradovaće brojna nova izdanja kao i klasici. Na sajmu će se predstaviti izdavači iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske, Slovenije, Sjeverne Makedonije i Crne Gore. Tema ovogodišnjeg sajma je, kako su najavili organizatori, predstavljanje produkcije domaćih i inostranih izdavača, predstavljanje pisaca, prateći programi. Kao i svake godine, najveći broj izdavača dolazi iz Srbije. Najpoznatiji smo po Efraimu Kišinu, koji ekskluzivno zastupamo na ovome tržištu, i mi smo objavili 23 naslova, od kojih je naslov Kod kuće najgora u Srbiji ušlo čak i u lektiru. Daniel Glavan, vlasnik Antikvarijata iz Zagreba, redovan je gost Banjalučkog sajma knjige. Ovi sajmovi su dosta ovako zanimljivi zbog sličnog jezičnog područja. U Hrvatskoj je veliki interes za određene knjige od bosansko-hercegovačkih izdavača. Ovogodišnji sajam knjige, prema riječima nekih od posjetilaca, napravio je pomak u odnosu na prethodne. Dobra je ponuda. Ima izdavača iz Srbije, ima dosta novih naslova. Dereta ima super popuste, super naslove. I biblioner ima super štand. Općenito sve knjige, beltestika posebno i historiografija isto. Baštionik ima svoj štand i tu ima divnih knjiga, molitvenika. Naslovi poput Ispod vulkana Malcolma Lowrya, koji se smatra jednim od najboljih engleskih romana 20. vijeka, i Idi neustrašivo Yevgenija Vodolaskina dio su ovogodišnje ponude Banjalučkog sajma, koja se teško odbija. Banjalučku čitalačku publiku očekuju također svjetski traženi naslovi poput Teških ljubavi Itala Calvina i romana Žensko francuske književnice Camille Lorraine. Manifestacija posvećena knjizi bit će održana od 13. do 19. septembra. I toliko u Dnevniku. Slijede sportske aktuelnosti. Ognjen Dujković. Ugodno večer.